učenik sam ugostiteljske trgovinske škole u Doboju i pjesnik. Živim u mjestu Kaluđerica, opština Petrova. Trenutno imam 16 godina. Pisanjem pjesama počeo sam se baviti prije otprilike 4-5 godina. Moje prve pjesme su bile dječje prirode, a kasnije sam počeo pisati pjesme o prirodi, otadžbini i vjeri. Moja majka je učiteljica. Ona me vrlo rano naučila da čitam i pišem, tako da sam ja od ranog djetinjstva počeo da čitam. Tu sam već pokazao svoju ljubav prema poeziji, da bi vremenom počeo i sam da pišem. Vojin talenat sam otkrila u 5. razredu osnovne škole. Počeo je pisanjem nekih dječjih, malo šaljivih pjesama, a kasnije je to preraslo u ozbiljno pisanje. Postoji velika mogućnost, a ima ime i prezime jednog našeg dobrog poznatog pjesnika i postoji mogućnost da još jedan Vojislav Ilić bude upamćen i zabilježen. Pa uvijek smo ga podržavali, imao je našu podršku. S time što on kad napiše pjesmu, mi je saslušamo, ali nikad nije prihvatao bilo kakve korekcije. Za svoj stvaralački rad dobio sam nekoliko nagrada. Sigurno najznačajnije priznanje jeste to ostvareno ove godine na Inosu mladih, gdje sam na temu Nikola Tesla osvojio 3. mjesto. Kao učenik uvijek sam bio odličan, imao prosjek 5.0. Bio sam Vukovac i đak generacije, tako želim i da nastavim. Do ovoga trenutka napisao sam otprilike 30-35 pjesama. U skorijoj budućnosti imam želju da moje pjesme ugledaju svjetlo dana, tako što ću objaviti knjigu i podijeliti je sa ljudima koji žele da čitaju. Jer pisanje poezije je dar od Boga. Njega ne iskoristi, to bilo grijeh. Nadam se da će čitaoci uživati. Ovom pjesmom sam osvojio 3. mjesto na Inosu mladih. Ocu modernog svijeta, posveta Nikoli Tesli. Zemlja rađa, zemlja uzima, a što rodi rađa za vjekove, jer djela mogu potrajati vječno. Neki ljudi žive u vječnosti, u naručju svojih slavnih djela, ovjekovječeni vječnim plamenom slave. Jedan živi iznad svih, iznad slave, iznad vječnosti, iznad samoga genija. On je otac modernog svijeta. Obično, kao što to biva, divna grana ima divan plod. I plod nadmaši svoju granu. Ali on ne nadmaši svoje roditelje. On nadmaši čitavo stablo zemaljskog roda. Sve znade kad naučen rođen. No, gdje se dokazati? Gdje pokazati svoj um, intelektualnu snagu? Gdje dostići slavu? Stati na kamen vječnosti? Gdje? U Gospiću. Tu nema uslova ni za njemu nepotrebni eksperiment. U slavnim centrima gorostasne monarhije? Ne, to nije dovoljno. Bilo gdje na tlu starog kontinenta? To je ponovo isto. Preko Atlantika, u novi svijet. Otisu se čarobnjak. I tamo nađe što mu trebaše. Sredstva, razum i slavu. Ne da se diše do nebeskih visina, on ih prevaziće. Ne da novo što god otkri, on postavi temelje modernog svijeta. Ne pogordi duša mu se u slavi, već još više spusti. Učeni ljudi, cijenjena gospoda, ponekad kažu. Elektrotehnika je mračna strana nesravnjenog Tesli, aludirajući na njegov duhovnost i medicinu, čiji je vrh bio placebo efekat. Danas, u ovome svijetu elektrotehnike, sve što radi, radi Teslinim srcem, Teslinom na izmjeničnom krvlju. Dok traje čovječanska era, trajaće vječnost. Ova djela ostaće i posle nje same. Mi od Renci ćemo biti najponosniji kada pored jednog Vojislava Ilića imamo još jednog Vojislava Ilića.